Hvala vam lijepo potpredsjedniče Hrvatskog sabora. Poštovani ministre, pohvaljujem ovaj zakon kojim država staje u potporu djeci u situaciji kada oni koji bi trebali brinuti o toj djeci ne brinu. Sami ste naglasili prilikom predstavljanja ovog prijedloga zakona da će se omogućiti nova i povoljnija prava koja se tiču iznosa privremenog uzdržavanja. Ja bih vas molila informaciju koliko djece će biti obuhvaćeno ovim novim pravima i da li mi možete možda dati neku komparaciju kako tu stojimo u odnosu na druge europske države, jer se volimo često pozivati kako neki drugi nešto rade bolje, no prema nekim analizama do kojih sam ja došla, čini mi se da Hrvatska sa ovakvim zakonom je puno ispred drugih europskih država. Hvala vam. Odgovor na repliku. Hvala lijepo, uvažena zastupnice Petir. Samo u 2023. Hrvatski zavod za socijalni rad zaprimio je više od 3600 pravomoćnih odluka o uzdržavanju. Problem postojećeg zakona bio što to, dakle, pravo je bilo vremenski ograničeno samo na 3 godine. Dakle, kada biste počeli primati to pravo, neovisno, dakle, o godinama života, o potrebama, o situaciji unutar obitelji, dakle, vi niste više mogli imati pravo na privremeno uzdržavanje, neovisno o tome što jedan od roditelja nije izvršavao, dakle, svoju obvezu. Sada to vrijeme delimitiramo na način, kao što sam i naveo, do 18, dakle, godina, odnosno ukoliko se odraslo dijete školuje do 26. i za djecu sa teškoćama, s invaliditetom, dakle, neovisno o tome, vremenski, dok ta nesposobnost za rad traje. Što se tiče drugih, dakle, zemalja, mi smo napravili komparaciju vrijeme sa Njemačkom i sa Austrijom. To pravo je najduže do 5 godina, odnosno do 18. godine života. Hvala. Hvala.